Put oslobođenja, put povjerenja. Slijedi priča koja će mnoge Bosance i Hercegovce vratiti u 90. kada su spas od rata tražili u tuđini. Članovi omladinske organizacije Tempo iz Vogošće otvorili su svoja vrata za imigrante s obzirom na to da su svi kapaciteti azilantskog centra u Trnovu popunjeni. Iz udruženja navode kako je prvobitna namjera bila da im pruže utočište na nekoliko dana, ali su njihove prostorije ipak postale imigrantsko sklonište. Priča o migrantskom skloništu u prostorijama udruženja počela je apelom imama Muhameda Velića na Facebooku, koji je do tada utočište od zime imigrantima pružao u džamiji. Za vrlo kratko vrijeme prostorije udruženja postale su dom za 16 osoba, da bi iz dana u dana njihovim vratima pojavljivala se nova lica, nadajući se da postoji i mjesto za njih. Mi se nalazimo zaista u teškoj situaciji kad ti dođe na vrata čovjek koji je vidno iscrpljen, čovjek kojem treba prenoćište, čovjek koji je više izgubio snagu, dođe ti na vrata i hajde sad ti budi toliko nečovjek i vrati ga sa vrata. Udruženje raspolaže sa dvije prostorije koje imaju 10 kreveta, zajedničko kupatilo i kuhinju. Broj izbjeglica u početku bio je iznad njihovog raspoloživog kapaciteta, tako da su bili prinuđeni formirati pomoćne krevete. Daleko od svoje zemlje i porodice prepušteni su milosti i u ovom slučaju dobroj volji građana. Nizam Kidiri je iz Tunisa. Svoju zemlju je napustio prije 2 godine, a u udruženju boravi već 20 dana. Moj plan je da stignem u Europu, recimo u Belgiju, ali mislim da neću ostvariti svoje planove. U kojoj god zemlji sam se našao, bilo mi je jako teško. Općenito, svi nas loše tretiraju. Ja sam boravio u 7 zemalja. Prije 2 godine, kada sam prelazio iz Turske u Grčku, riskirao sam svoj život sa još 70 ljudi u malinom čamcu, gdje je bilo i žena i djece, najviše iz Sirije i Iraka. Tada su me policajci priveli i boravio sam 12 mjeseci u zatvoru. Nadajući se da će pronaći bolje mjesto za sebe, napustio je svoju zemlju. Kaže da nije podržavao ni politiku koju vlast tamo provodi. Radio je 10 godina u hotelu u Tunisu, a sada više u njegovoj branši nema posla zbog terorizma. Njegova želja bila je da dospije u Luksemburg. Nisam dospio u Luksemburg gdje sam želio, izgubio sam puno novca i vremena. Možda sam sada na pola puta, ali evo 2 godine su već prošle kako sam napustio svoju zemlju. Ovo je prvi put da nam je neko pomogao zaista. Do sada ili nas mjeste u zatvor ili odmah šalju u drugu zemlju. Ne znam zaista zašto politika Europske unije radi ovo s nama. Jako sam razočaran i tužan. Dug put prešao i Tabet Alisi iz Sirije. Njegova želja je otići u Švedsku gdje se nalazi njegova žena i 4-godišnja kćerka. Kaže, najgore mu je bilo nekoliko dana koje je proveo u Srbiji kada su ih deportovali iz Hrvatske. Za vrijeme Božića pokušao sam preći Hrvatsku sa moja 2 prijatelja. Proveli smo 3 dana prelazeći preko planine. Uhapsili su nas u Zagrebu. Nadali smo se da će nas smjestiti u neki kamp, da ćemo zatražiti azil. No ipak bili smo prebačeni u Srbiju, gdje smo nekoliko dana boravili u ruševinama neke stare kuće. Sada sam ponovo ovdje. Dost Muhamed je iz Afganistana. Kada je tek napustio svoju zemlju, boravio je u Iranu, zatim u Turskoj, u Bugarskoj, Srbiji i sada je u našoj zemlji. Od svih zemalja ističe da ga je ovdje jedino dočekala topla dobrodošlica. Iz Afganistana sam prvo došao u Iran, pa u Tursku gdje sam boravio 6 mjeseci. Poslije sam bio u Bugarskoj, pa u Srbiji. Bilo mi je jako teško u svim zemljama. Ovo je jedino mjesto gdje sam osjetio toplu dobrodošlicu kod ovih ljudi. Ja bih volio ostati ovdje u Bosni. Nastavio bih svoje školovanje. Ljudi su ovdje jako susretljivi i volio bih da dobijem potrebne dokumente za ostanak. Svi imigranti su uredno prijavljeni, navodi predsjednik udruženja. Svaka pomoć im je dobrodošla, jer ponestaje novca i potrebnih stvari. Sada ih je tu ostalo 10. Njihova je želja da oni se prebace u neku od zapadne evropskih država, da svoj život nastave tamo dalje, jer te države im pružaju i sigurnosnu i ekonomsku šansu za bolji život. Topla ljudska riječ, hrana i odjeća trenutno ih učine najsretnijim. Razočarenje, bol i tugu ne kriju. Sanjaju o sigurnoj zemlji, susretu sa porodicom, ali i šansom za poslom i novim, boljim životom.